blagorodna gospodo glavari i narode crnogorski i brdski. Evo su već prošloga proljeća, aprila mjeseca, pasale 38 godištah od kada sam ja postao među vama vladikom. Trudi moji jesu bili najprvo i želanije moje od svakog želanija najviše za pokraćenje vaše domaće rati i krvoprolića, radeći vas sastaviti u slogu jedinstva dok se izbavite od ljutoga jarma paše Skadarskoga, pod kojim jeste u vrijeme mojega u tuđe zemlje putovanja po nesoglasju vašemu sebe podložili vi moje nauke primiste, poslušaste i svoje oružje viteški u rukama prifatiste i Bog dade vama sreću ne samo da svoju slobodu opet k sebe povratite, nego i suviše da svojega neprijatelja u dva žestoka boja pobjedite i da njegovu glavu odsječete i državu skadarsku uplašite, od koje mira i počivala ne imaste. Ova je pobjeda ime vaše u svijet proslavila i učinila da svi evropejski narodi za vas znadu i da ve počituju za narod slavni, narod pošteni, hrabri i uzdani, koji svoju slobodu poznaje i svojem oružjem brani. Ja srcem i dušom želah da se i više pred svijetom proslavite i da vašu slobodu jače i bolje utvrdite. Molih vas da kuluk i pravitejstvo postavite na zakonah opštim soglasijem sočinjenih, da pravitejstvo narodom vlada i da narodna dijela upravlja, a kuluk da zle ljude fata i na sud dovodi, kako što se u cijeli svijet čini, jer bez toga ne mogaše biti ni slava, ni sloboda vaša utvrđena, ni dugovjeka. I vi tako učiniste, kuluk i praviteljstvo postaviste, da zakonik carstvu je i da je svaki zakoniku podložen. Nastade dakle zakonik među vama, nastade sud i pravda, mir i tišina, vrijeme, sreće i blaženo, radost i veselje za dobre i bogobojazne ljude i za nejaku siromaš i sirotinju, predstade samovoljstvo prestade domaća rat i krvoproliće. Zakonik, carstvujući kastigom, strašno prijećaše, praviteljstvo sudi pravdu činjaše, kuluk s mjesta na mjesto iđaše i svaki zlodjej od straha trepetaše. Ne bješe već domaće ratini boja, ne bješe pokliči ko je vitez ni viteza na domaći boj, ne čujaše se koleža ni tužbanje, ne viđaše se lica muškoga ni ženskoga o krvava i nagređena, ni glave crnom kapom, ni crnom mahramom pokrivene, ni perčina muškoga, ni ženske kose ostrižene, ne oblivaše se zemlja, drvo i kamen krvlju vaše braće i ne kipjaše bratska krv iz ustah vašijeh, ne kukahu majke za svojim sinovima, ni sestre za svojom braćom ošišane, ni sirote udovice za svojim muževima ogrebene, ni žalostna dječica za svojim roditeljima suzam oblivena putnik mirno putovaše trgovac slobodno trgovaše rabotnik svoju rabotu veselo rabotaše i čoban svoju stoku bez straha pasijaše i bogom blagoslovena tišina na sve strane prebivaše no budući vam milije zlo nego dobro ne moga ste praviteljstva među sobom trpjeti želeći da se opet na obična vaša zla i samovoljna djela povratite i da jedan drugom krv pijete ne bi vam ugodno da ve ljudi od svijeta počituju dobrim i poštenim narodom, kako sam pređe reka, da vi budu tuđi gradovi i pazari otvoreni i da imate stimu kako i ostali narodi europejski, nego vam je draže i milije da ve nazivaju zlim, bezakonim i samovoljnim narodom, da s time i pristupišta nigdje nemate i da večeraju kako hajduke i razbojnike. Vi ste od svakoga cara i kralja, voljni i slobodni, da vi nitko ne zapovjeda, no, nijeste jedan od drugoga. Vi slobodu svoju ne poznajete i poznati je ne hoćete. Vama je protivno sve što je Bogu i poštenima ljudima ugodno. Vi ste od Boga odstupili i sasvijem strah Boži izgubili. Vi ne nahodite dobra i poštenja ni u čem, nako u svoje zlo i bezakono samovojstvo. Vi ne imate vaših zlotvorah od samih sebe i vama niko ništa ne čini bez vaše zađevice. Ja vas zaludu sve vrijeme mojega među vama vladičestovanja. Učih i nastavljah na sve ono što mogaše služiti za vašu korist i poštenje i zaludu se u toliko sile vremena trudih ne štedeći ni života ni imjenija mojega za vaše opšte narodno dobro. Da sam to činio za koji drago ostali narod od svijeta, on bi mi blagodario i ja bih među njim srećno i veselo živio i moje bi ime u ljubavi onoga naroda vječno ostanulo, a među vama je moje srce od vašega zločinstva uvehlo i starost moja oskorbljena da počivala i radosti nigde nemam. Ne mogu već ni o sebe raditi, a kamo li vaše posle opravljati i za vaša dijela će sarokraljevskomu guvernu odgovarati, nego eto vi gospodo glavari vladajte se kako znate i dogovarajte se kako ćete s narodom upravljati za narod gdje potreba bude odgovarat da se crne kape u to ne miješaju. Samo vas molim da mi na pismo vaše misli date kako ću rečenom u guvernu na ovu knjigu odgovorit koja će vi bit s ovijem listom danas prikazana da je dobro čujete i razumijete. Međutim, ostajem vaš dobroželatelj sluga. Na cetinje, oktombra 6. 1825. Vladika Petar